Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Tema danas je Nauči nas moliti. Jesmo li ikada zavidjeli nekome na nečemu što dobro radi, pa smo htjeli mi to jednako dobro činiti? Oponašanje nekoga u dobrome je poželjno, pogotovo kada je u pitanju molitva. Riječ i o pozitivnoj zavisti koja nas može pokrenuti na nešto plemenito. Zavist je reakcija na nedostatak nečega u našem životu, što druga osoba posjeduje i to nas tjera i motivira. Većina stiha u Bibliji govori o negativnoj zavisti, ali ovom prilikom želim sve nas potaknuti na pozitivnu zavist. Isusovi učenici su promatrali i slušali Ivanove učenike kako mole. Često su promatrali i Isusa kako moli. Jednom je Isus na nekom mjestu molio, čim presta, reče mu jedan od učenika: Gospodine, nauči nas moliti kao što je Ivan naučio svoje učenike. U Luka 11.1 čitamo: Gospodine, nauči nas moliti. To je najbolje pitanje koje su mogli postaviti Isusu. Često puta postavljamo glupa pitanja Bogu, ali ovo je pitanje uvijek na mjestu. Ovo je pravo pitanje za svakog vjernika. Isus im je potom odgovorio: Kad molite, ne blebećite kao pogani. Misle da će zbog mnoštva riječi biti uslišani. Ne nalikujte na njih. Ta zna vaš Otac što vam treba i prije nego li ga zaištete. Vi dakle ovako molite: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas. I otpusti nam duge naše kako i mi otpustismo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zloga. Jer Tvoje kraljevstvo i sila i slava uvijeke. Amen. To nije molitva koju Isus molio, već je to molitva za Isusove učenike i za sve one koji će uzvjerovati u njegovo ime i postati njegovi učenici. Tako da to uključuje i sve nas danas koji smo uzvjerovali u njega. U prethodnim stihovima u 5. i 7. Isus upozorava da ne budemo poput licemjera koji se mole samo da budu viđeni i da prime pohvalu od ljudi. Također upozorava kako nećemo biti uslišani zbog mnoštva riječi i mnogog ponavljanja. On kaže, kada molimo, da odemo u svoju sobu, na neko privatno mjesto i da molimo u tajnosti, jer naš Bog je svugdje, prisutan i sve čuje i vidi i uslišava. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.